Sveti Pavao u poslanici Rimljanima piše, ne samo Rimljanima, nego svima nama danas: braćo, shvaćate ovaj čas. To je riječ koju upućuje svakome ponaosob, tebi i meni. Jel ti shvaćaš ovaj čas? Evo, došašće je. Postoje, dragi moji, mnoge zabune i predrasude koje se povezuju sa došašćem. Nažalost, često se obilježava došašće kao vrijeme kada očekujemo Božić. I sve je podvrgnuto tome. I tako to prenosimo djeci i tako dalje i tako dalje. Evo, Božić će doći, mala beba će se roditi u betlehemskoj štali. Već sada ulazimo u tu čarolju Božića, još i prije adventa. Ima to dosta zabune kada kažemo da je to radosno očekivanje Božića. Braćo i sestre, ne znam jeste li primijetili, ali današnja čitanja koje smo malo prije pročitali, liturgijski tekst koji smo čitali iz misala, pjesme koje pjevaju naši dragi zboraši, ništa ne upućuje na Božić, bar za sada. Tek od 17. prosinca liturgija, biblijski tekstovi će govoriti direktno o Božiću. Dragi moji, radosno. Ako nas biblijski tekstovi pozivaju na obraćenje, onda ne znam za koga obraćenje je radosno. Za mene nije. Jer to je napor, to je odricanje samoga sebe, to je potpuna promjena mentaliteta, glave. Sve se mijenja, mora tako biti. Tu gdje nisam opraštao, sad ću opraštati. Tu gdje sam prekinuo poznanstvo, tu ću nastaviti. Tu gdje sam jednostavno nešto pokvario, sad ću to ispraviti. Dakle, radost tek dolazi na kraju. Kada ja to uradim, tek onda je radost. I druga stvar, kažemo očekivanje. Riječ došašće na latinskom jeziku znači advent, zato koristimo te dvije riječi. Ali tu nema riječi očekivanje, jer advenio znači dolazim, dolaziti. Da je očekivati, bilo bi expectare, ali nema. Dakle, mi čekamo Gospodina koji će doći. On će doći. Zato smo danas, evo, na samom početku izustili taj izaziv Maranata, dođi Gospodine Isuse. Tako su prvi kršćani vapili kad su se okupljali na svetu misu, na lomljenje kruha. Maranata, dođi Gospodine Isuse. Braćo i sestre, crkva proživljava vrijeme došašća kao vrijeme dolaska Gospodina. On je već došao i vjerujemo u to da će ponovno doći u slavi. Advent je specifičan jer je riječ o svakodnevnom dolasku Isusa u tvoje srce, pred tebe. On danas staje ispred tebe i pita te: kako si? Jesi li spreman? Jesi li spremna? Ne možemo vrijeme došašća zatvoriti u neki vremenski okvir i svesti ga u određenu praksu. Često kažemo, ako budem nešto radio kroz 4 tjedna došašća, onda će se u meni dogoditi nešto novo, nešto lijepo. Došašće nije samo to. Danas tvoj Bog dolazi k tebi i pita te: čuj, što se to događa u tebi? Što se događa u tvom srcu? Kako izgleda tvoj život? Želiš li nešto promijeniti ili želiš nastaviti po starome? Isus te pita i kaže i pokazuje: pogledaj sam što u tvom životu, unutrini tebe,
U onome što se ne vidi treba promijeniti i izliječiti. Brate i sestra, zato ti predlažem danas da sjedneš malo i razmisliš. Što bi te Isus pitao da je danas kraj svijeta? On bi došao pred tebe i što bi te pitao? Što trebaš promijeniti? Sigurno sam možeš prepoznati neka područja, neke stvari koje jednostavno trebaju promjene. Ako već znaš što bi trebao promijeniti, već sada kreni sa promjenom. Nemoj čekat Božić, nego sada. Prepoznaj svoju najtežu situaciju. Prepoznaj grijeh koji se možda širi unutra tebi kao rak rana i koji te izjeda iznutra. Nemoj čekati Božić. Znaš što ti je činiti. Evo, svećenici su spremni. Čekaju u ispovjedalnici. Tu se razlijeva Božja milost, Božja prisutnost, Božje milosrđe. Danas već započni izlaziti iz grijeha. Nemojte čekati Božić, onaj zadnji čas, kada je takva gužva. Ne tada, nego sada. Moguće da u tvom životu postoji osoba koju trebaš oprostiti. Godina milosrđa već je iza nas. Ali što je to unijelo u tvoj i moj život? Nešto konkretno. U mnogim crkvama ima različitih simbola nakon godine milosrđa. To ne mora biti. Najveći simbol koji bi trebao biti, mora biti u mom srcu. Ako sam odlučio oprostiti, jer na to me je pozivala godina milosrđa, jesam li ja to učinio? Tko zna, moguće da možda i u ovoj crkvi sada, među nama svima, postoje ljudi koji su se prije poznavali, koji su bili dobri prijatelji, a sada više ni ne komuniciraju među sobom. To treba promijeniti, braćo i sestre. Ne čekajmo Božić, nego danas oprosti. Zato što Bog te danas pohađa i o tome govori Došašće. Danas. Zato ćete dolaziti na zornice. Danas. Dolazi Bog i pita: što ćemo danas učiniti? Što ćemo promijeniti? Ja sam s tobom. U Došašću se često bavimo sitnicama, a ne velikim stvarima. To isto i kad pogledam svoj život, vidim da je to istina. Zaustavljamo se na asketskoj praksi, tipa smanjim slatkiše, neću više pušiti, smanjim obroke, ali u pozadini ono, želimo mršavi. Manje kava ću pitit, smanjim gledanje serija sa 19-18 dnevno. Evo, to su te sitnice. A ono važno ostaje. Nisam oprostio, ne ljubim više, živciram se, još sam živčanje nego što sam bio prije. Sve me muči i izjeda. Zato, braćo i sestre, odbacimo grijeh od sebe. Moguće da su neke stvari toliko zakomplicirane da ih nećeš moći riješiti od prve. I tko zna, moguće da ćeš trebati još više advenata u svom životu kako bi te stvari riješio. Bog dolazi u Isusu Kristu svaki dan i pita: jesi li spreman? Jesi li stvarno spreman? Kreni. I ono uvijek pitanje na kraju: želimo li to? Želimo li promjenu?